Izvršna direktorica Mansa Vanja Čalović-Marković smatra da će nova vlada najvjerovatnije biti formirana u septembru, te da će zbog velikih interesa i pritisaka teško doći do dogovora. Ona se nada da će nova izvršna vlast biti formirana što prije, kako bismo počeli sa reformama, imali neku odgovornost i kako bi se, kako je kazala, raskrstilo sa praksama partijskog zapravo.